Dobro večer, drage Zadranke i Zadrani. Dobro večer, dragi prijatelji, a uskoro birači Kukuriku koalicije. Meni je zaista veliko zadovoljstvo biti večeras ovdje i predstavljati jednu od naših vrlo važnih politika unutar Plana 21, a ima simbolike da tu politiku predstavljamo ovdje u Zadru, jer iz ovog grada dolazi jedan član vlade koji je rekao da ništa nije vidio, ništa nije čuo, ništa nije znao, pa onda nije ni odgovoran za milijarde kuna koje su nestale iz hrvatskog proračuna. Ako danas pitate građane Hrvatske o nekim osnovnim vrijednostima, bez obzira na njihovu dob, spol, stranačku pripadnost, regiju, primanja, onda će pri samom vrhu biti osjećaj sigurnosti, potreba za sigurnošću. A ako znate što je socijaldemokratska vizija, onda je to veća kvaliteta života. To je puno više od životnog standarda. A veće kvalitete života nema bez slobode. A jedina prava ideja slobode je sloboda od straha. Danas u Hrvatskoj čovjek koji nema plaću, danas u Hrvatskoj čovjeka i svojom plaćom i mirovinom ne može podmiriti svoje režije, ne može platiti ratu kredita, koji brine da li će školovati svoju djecu jer nema novaca za to, koji se brine da li će dobiti zdravstvenu zaštitu zbog prevelikih lista čekanja, nije slobodan. I zato nam treba društvo bez korupcije. Jer društvo bez korupcije je društvo slobodnih ljudi koji žive kvalitetom života dostojnom 21. stoljeća. A što mi danas u Hrvatskoj imamo? Ako je sigurnost najbitnija, a sigurnosti nema bez zaposlenosti, i ako pitate hrvatske građane koja su 3 najveća problema u hrvatskom društvu, oni će vam bez iznimke reći nezaposlenost, rad, odnosno nerad hrvatske vlade i korupcija. Sve troje je međusobno povezano. Zbog korupcije je povećana nezaposlenost, a nesposobna vlada ne može riješiti niti korupciju, ni nezaposlenost. Dobro upravljanje, to je ono što mora raditi vlada. A ako vlada dobro upravlja, onda neće biti potrebno da građani daju plave koverte da bi dobili građevinsku dozvolu, da bi upisali dijete u vrtić, da bi preko reda riješili zdravstveni problem u nekoj bolnici. Ali kada nema dobrog upravljanja, onda nema ni povjerenja u tu vladu. A ako nema povjerenja, onda i jadan čovjek koji je izložen korupcijskom riziku to neće prijaviti. Zašto neće prijaviti? Jer smatra da je to besmisleno. Onaj tko prijavi korupciju danas, što mu se događa? Dobije batinom po glavi, prijeti mu se otkazom, ostaje bez posla. Dakle, bez povjerenja u vladu nema ni društva bez korupcije. Kažu nam, ako Kukuriku dođe na vlast, prestaće borba s korupcijom. Oni će zaustaviti sve istrage. Ali kao i po običaju, opet lažu. Znate tko je prvi u Hrvatskoj u 20 godina pokrenuo borbu protiv korupcije i počeo graditi temelje društva bez korupcije? Vlada Ivice Račana. Prva strategija borbe protiv korupcije donijeta je 2000. godine kada je koalicija na čelu sa Ivicom Račanom došla na vlast i rekla dosta je privatizacijske pljačke, 400.000 radnih mjesta ste nam pojeli 90-ih. USKOK je osnovan 2001. 8 godina je od tad trebalo proći da bi profunkcionirala uskočka vertikala tek 2009. godine. Tek 2009. pod pritiskom Europske komisije koja je tražila da se pokaže učinkovitost u suzbijanju korupcije. Dakle, dragi moji prijatelji, pobjedom Kukuriku koalicije nastavljaju se graditi temelji društva bez korupcije koje je započeo graditi Ivica Račan 2000. godine. A što danas imamo u Hrvatskoj? Kako danas Hrvatska funkcionira? Percepcija korupcije stalno raste. Ali znate što se događa u modernim europskim državama? Što je percepcija korupcije, indeks percepcije korupcije veći? To je povjerenje u institucije vlasti također veće. Kod nas je upravo suprotno. Indeks percepcije raste, ali percepcija korumpiranosti i osjećaj nepovjerenja sve je veći. Korupcija ugrožava gospodarski rast, plaće, mirovine. Unatoč priči o velikoj borbi protiv korupcije nema niti jedne pravomoćno osuđujuće presude za političku korupciju koju je kreirala stranka na vlasti.
Ne možete se boriti s korupcijom ako nemate pravo na pristup informacijama. Ako novinar ne može dobiti informaciju, ako vi tražite informaciju od neke općine, županije, ako vam ne daju informaciju, onda ne znate što se događa. Pravo na pristup informacijama, mrtvo slovo na papiru. Liste čekanja u bolnici jednog ministra koji se ponaša poput šerif i dalje su ogromne, a nigdje ništa nije transparentno kao što je obećao da će biti na web stranicama. Odite na web stranice bolnice i pogledajte da li vidite kakve su liste čekanja. I naravno, ovaj slajd moram završiti sa onim zapravo bez čega nema društva bez korupcije. Bez sređenih biračkih popisa nema borbe protiv korupcije, jer nesređeni birački popisi su uvod u političku korupciju. A to ćemo, nažalost, opet imati. Ne može se izmjeriti korupcija, ne postoji vaga koja će reći koliko je korupcije, ali postoji indeks percepcije korupcije koji kaže da je on u Hrvatskoj 4,1. 3 godine taj indeks stagnira, što samo pokazuje koliko ovi naši građani ne vjeruju ovoj vladi. Jedina prolazna ocjena je 5. Dok ne dosegnemo 5, imamo neprolaznu ocjenu. Pogledajmo Sloveniju, 6,4. A u cijeloj Europskoj uniji nekakav prosjek je 6,3. Dakle, od 1 do 10 Hrvatska non stop pada kad je riječ o uspješnosti u borbi protiv korupcije, pa onda je i jasno da takva korupcija razara društvo. Rekao je Zoran, da, borba protiv korupcije, ali borba protiv korupcije je samo jedan dio uspješnog suzbijanja korupcije. Ja sam liječnik. Svi dobro znamo kada karcinom metastazira po cijelom tijelu da zapravo, nažalost, nema spasa. Treba spriječiti da do karcinoma uopće dođe. I zato je ovaj način kako se govori o uspjehu ove vlade u borbi protiv korupcije samo još jedna priča, još jedna šarena laž, a onaj tko laže znamo što također radi. U Hrvatskoj veliki je problem i administrativna korupcija i politička korupcija, ali najveći je problem što smo mi, nažalost, država u kojoj imamo privatnu državu. Dakle, stranka na vlasti je koristeći državni proračun, reketareći tvrtke, stvorila privatnu državu. Svjetska banka je izračunala koliko iznosi štete u Hrvatskoj. Nije izračunao Željko Jovanović, Radimir Čačić ili netko iz Kukuriku koalicije. Svjetska banka kaže svake godine 6 milijardi kuna vam pojede korupcija. Možda vam to ne znači ništa, ali ja ću vam reći na jednom malom primjeru. U Rijeci je nedavno otvoren najmoderniji vrtić koji je koštao 17 milijuna kuna, a u Kastvu najmodernija školska dvorana 40 milijuna. Znači, u jednoj godini smo od tog novca koje je pokrala stranka na vlasti mogli izgraditi 150 školskih dvorana i 300 dječjih vrtića. U 8 godina, znači 1200 školskih dvorana i 2400 vrtića. Eto, to nam je pojela stranka na vlasti i njihova korupcijska hobotnica. Da li građani to razumiju? Osnovno je pitanje bitno za izbore 4.12. Razumiju. Veliko istraživanje. Namjerno sam stavio ovaj primjer jer ga je radilo Ministarstvo pravosuđa. Ne SDP. Što kažu građani? Tko su najveći profiteri od korupcije? Političari. 88% građana smatra da političari najviše zarađuju od korupcije. Ali, dragi prijatelji, korupcije nema bez vlasti. Da bi se dogodila korupcija, netko mora biti na vlasti. Dakle, profiteri od korupcije u Hrvatskoj su političari na vlasti. Tko su političari u Hrvatskoj na vlasti? Kojoj stranci pripadaju? 88% građana smatra da su oni najveći profiteri. Pa onda tih 88% građana Hrvatske 4.12. treba njih poslati u oporbu. U našem planu 21 kažemo da se borimo za društvo bez korupcije. U društvu bez korupcije naravno da su bitni i strožiji zakoni i presude. I to kažu građani Hrvatske. Ali da razmišljamo kao građani Hrvatske pokazuje i to što u odnosu na 2004. 7 puta više građana smatra da je bitna i transparentnost, da je bitan odgoj, da je bitan primjer, da su bitne strožije kontrole. A to je prevencija, dragi prijatelji. Dakle, da, represija, ali prevencija da do korupcije uopće ne dođe, nešto je ključno. I ako mi sebi postavimo pitanje da li prevencija ili represija, naravno da je odgovor i jedno ili drugo.
ali sve počinje sa prevencijom. Zamislite da je korupcija močvara. U toj močvari su nekakvi komarci. Oni šire malariju. Pa nećemo malariju riješiti tako da ubijamo komarca po komarca, nego moramo isušiti močvaru. Zar ne? Dakle, močvaru u koju je Hrvatsku uvela stranka na vlasti treba isušiti da bi dobili društvo bez korupcije. Hvale nam se da su otvorili vrata i prozore, da su napravili propuh, ali od tog propuha prehladu će dobiti samo oni koji su izgubili političku moć. Dakle, nema ovog trenutka niti jedne istrage protiv člana vladajuće stranke koji je izgubio političku moć. Ministar o kojem sam govorio opet će biti prvi na listi, a ministarstvo blagodatne korupcijske klime u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture klasični je primjer što se događa kada nema društva bez korupcije, nego imate stranku crnih fondova koji su pelješili državni proračun i krali plaće i mirovine poštenih HDZ-ovaca kojih sigurno u ovoj državi ima. Prema tome, ovdje iz Zadra, grada ministra blagodatne korupcijske klime, poručujemo, nije dovoljno zbrinjavati otpad proizvodnje korupcije što sada radite. Treba prekinuti proizvodnju korupcije. A da bi se prekinula proizvodnja korupcije, treba 4.12. pobijediti Kukuriku koalicija. U društvu bez korupcije ključno je jačati integritet, odgovornost i transparentnost u radu svih tijela državne vlasti. To znači da se služi građanima sa znanjem, stručno i odgovorno. Zašto ja to mogu s punim pravom reći? Zato što dolazim iz Rijeke, najtransparentnijeg grada u Republici Hrvatskoj po istraživanju GONG-a, neovisne udruge, ne SDP-a, ne nekakve naručene ankete, nego udruge koja se upravo bavi time da građani dobiju odgovore na svoja pitanja. Prema tome, u društvu bez korupcije polazimo od 4 ključne stvari, a to je pravo na pristup informacijama, odgovor na sva pitanja koja se tiču života građana i u svakom trenutku odgovornost za ono što se čini. Prema tome, u borbi protiv korupcije, u društvu bez korupcije, nemoguće je bez građana. Građani moraju aktivno sudjelovati u tome. Ali kako da građani sudjeluju u borbi protiv korupcije kada u reviziji akcijskog plana za borbu protiv korupcije u ožujku 2010. predsjednica Vlade izbriše poglavlje, potpuno izbriše poglavlje zaštita osoba koji u dobroj vjeri prijavljuju korupciju, zaštitu zviždača. Pa bez zviždača nema borbe protiv korupcije. Zato je to nešto prvo što ćemo riješiti kada budemo bili u mogućnosti osigurati ljude koji u dobroj vjeri prijavljuju korupciju, osigurati zviždače da to prinesu borbi protiv korupcije i da na taj način širimo javnu svijest o potrebi sudjelovanja u prevenciji korupcije koja u konačnici uništava živote svih nas. O pravnom i institucionalnom okviru govorit će puno Ranko, tako da se ja tu neću puno zadržavati, ali ono što moram reći, zamislite da je zakonodavni okvir okvir jedne slike, a institucionalni okvir, a to je uskočka vertikala, su zapravo boje i kistovi. E sad, u tom okviru bi trebala biti neka slika, ali te slike nema. Zato što nemate ljude koji će 365 dana u godini, 24 sata uzeti te kistove i boju i u tom okviru stvoriti sliku društva bez korupcije. Zato je Kukuriku koalicija jedini izbor koji će donijeti promjene. Postoje i druge stranke koje imaju neke programe, koje imaju neke ideje, ali jedino Kukuriku koalicija je garancija jer ima viziju, ima strategiju, ima politike i planove koje raspravljamo s vama i ima ljude koji će to sprovesti. A to je najbitnije. Bez ljudi uzalud vam papiri na kojima pišu nekakve mjere i planovi. Put prema društvu bez korupcije je put koji počinje danas, ovdje u Zadru, razgovoru s vama. Dakle, mi ne radimo nikakve taši tanana, cupkanja, pjevanja. Mi razgovaramo s vama. Želimo čuti što mislite o našem planu 21, o našoj ideji da je prevencija uz represiju ključna u borbi protiv korupcije. Želimo vam reći što ćemo napraviti kad nam date povjerenje i kad pobijedimo na izborima.
I vjerujte, to što smo rekli, to ćemo i učiniti. I po tome se razlikuju političari, po tome se razlikujemo od stranke koja je na vlasti, jer je Sanader-Kosor vlada najveća prevara građana Hrvatske u ovih 20 godina. Čitave niz mjera koje smo pripremili. Mi točno znamo od prvog dana kada pobijedimo na izborima, kada Zoran Milanović dobije mandat od predsjednika Josipovića, znamo prvi dan što ćemo napraviti. Prvih 100 dana, prvi godinu, prve 4 godine. Sve će to biti u mjerama koje smo pripremili i koje raspravljamo s vama, ali ključno od svih tih mjera je da budemo transparentni. Ali to nije dovoljno da smo transparentni. Moramo znati i moramo to dijeliti sa vama. Ključno u našem programu je uključiti građane u razgovor o onome što ćemo učiniti. Dakle, otvorena vlast. Otvorena vlast je svojevrsni ugovor između nas političara i vas građana. U tom ugovoru, nakon 4 godine, mi plaćamo račun. Ne vi, kao što sada plaćate račune kroz crne fondove koji su pelješili oni koji su na vlasti, a kako se zovu, zna se. Dakle, ugovor koji mi potpisujemo sa vama je ugovor koji će biti plaćen s naše strane nakon 4 godine što budemo obnašali vlast. Pri samom kraju mog dijela, ono što posebno moram reći, da je ključno u unapređenju borbe protiv korupcije kvalitetna suradnja svih dijelova društva. Dakle, svakog dana kada se zaposli netko tko nije najbolji kandidat, ali ima svog barba Luku, barba Željka, barba Ranku, barba Zorana, svakog dana kada na natječaju posao dobije netko tko nije najbolji, ali ima opet nekog barba Luku. Svakog dana kada netko dobije subvenciju za poljoprivredu, ali tu subvenciju ne iskoristi, nestaju radna mjesta, nestaju plaće i nestaju mirovine. Zato je jačanje komunikacije i sa građanima i sa poduzetnicima i uspostava kontinuiranog razgovora ključno za društvo koje će biti bez korupcije. I naravno, uskočka vertikala, represija mora postojati. Korupcija se ne isplati ako bude otkrivena. Dakle, mora se otkriti. Mora se otkriti i mora se kazniti. A što znači kazniti? Lupiti po džepu. Dakle, oduzeti svu imovinu koja je stečena korupcijom, jer samo na taj način korupcija se neće isplatiti. Ali, dragi moji prijatelji, ono što morate dobro znati i prenijeti svima s kojima razgovarate, oduzeti treba i vlast koja je stečena prljavim novcem koji je reketaren iz državnih tvrtki u crnim fondovima. A to se radi na izborima. Da bi imali društvo bez korupcije, 4.12. izađite na izbore i dajte svoj glas Kukuriku koaliciji.